Vukovar je u oči ljeta 1991. bio tek jedan od hrvatskih gradova u kojem su se u početku s nevjericom, a potom sa sve većom strepnjom, pratila politička previranja, nacionalne podjele i sve otvorenije iskazivanje netrpeljivosti srpske manjine prema svemu hrvatskom. Dramatičan razvoj događaja kulminirao je početkom svibnja, mučkim ubojstvom 12 hrvatskih redarstvenika u Borovu selu. Bio je to tek uvod u ratnu stvarnost koja je samo koji mjesec kasnije u Vukovaru pokazala svu svoju surovost. Eskalacije sukoba u istočnoj Slavoniji dolazi već u srpnju i kolovozu, kada JNA sa srpskim paravojnim postrojbama sve češće i brutalnije napada i uništava hrvatska sela i protjeruje hrvatsko stanovništvo. Cilj joj je zauzimanje i okupacija istočne Hrvatske, koja je trebala započeti zauzimanjem Vukovara i, kako se ispostavilo, njegovim potpunim uništenjem. Agresor je na Vukovar krenuo s 30.000 vojnika i pripadnika paravojnih skupina, te oko 1600 oklopnih borbenih vozila, 60 zrakoplova, 350 topova, te mnoštvom ostale vojne tehnike. Hrvatskih branitelja s vrlo skromnim naoružanjem nikada tijekom bitke za grad nije bilo više od 1800. Kada je pod kraj kolovoza neprijatelj počeo opći napad na grad, predviđao je da će otpor biti slomljen za 3 dana. No, prkoseći ratnoj logici, hrvatski su branitelji gotovo puna 3 mjeseca odoljevali danonoćnim napadima. Za osvajanje grada neprijateljske su snage bile ustrojene u 2 operativne skupine, sjever i jug. Zadaću odsjecanja Vukovara od Vinkovaca imala je ojačana gardijska mehanizirana divizija, koja je iz Šida napredovala preko Tovarnika i Negoslavaca, dok je Novosadski korpus nastupao smjerom Dalj, Trpinja, Borovo naselje. Nakon što 1. listopada zauzimaju selo Marince i Cerić i presjecaju komunikaciju prema Vinkovcima, Vukovar dolazi u potpuno okruženje s jedinom isturenom točkom obrane u selu Bogdanovci. Jedina komunikacija za opskrbu hrvatskih branitelja, nazvana Kukuruzni put, bila je presječena. Svaka mogućnost dopreme oružja, streljiva, lijekova i hrane više nije bila moguća. A u gradu se, ne želeći ga napustiti, nalazilo i više od 15.000 civila. Na desetke neprijateljskih tenkova i oklopnih transportera zaustavljeno je te ratne jeseni na legendarnoj Trpinskoj cesti, prozvanoj grobljem tenkova. Neočekivano veliki gubici u ljudstvu i tehnici rezultirali su promjenom neprijateljske taktike i početkom listopada, već u potpunom okruženju, Vukovar je trpio neprekidna topnička razaranja i zračna bombardiranja. Na grad dnevno pada više od 7.000 različitih projektila. Svi sposobni za borbu bili su na crtama obrane diljem grada, uz Vukovarce i mladići iz svih krajeva Hrvatske. No obruč oko grada sve se više stezao. Iako su hrvatske snage u 2 navrata pokušale proboj prema Vukovaru, nisu u tome uspjele. U opkoljeni grad ipak 19. listopada uspjeva ući humanitarni konvoj i spasiti 100 ranjenih branitelja iz Vukovarske bolnice, koja radi u gotovo nemogućim uvjetima i pod stalnim granatiranjima. Hrvatski branitelji, unatoč umoru, pogibiji, smanjenim snagama i nedostatku naoružanja i streljiva te presjecanju obrane, nisu posustajali. Bore se doslovno za svaku kuću.
no stanje se pogoršavalo iz dana u dan, a slobodni teritorij grada sve manji. Čak 56 dana Vukovarci nisu imali struje, vode, ni telefonskih veza sa svijetom. Odavno nije bilo dovoljno hrane, a u gradu više nisu postojale ni zgrade, ni kuće, ni skloništa. Vukovar je imao stotine novih grobova, mnoge pale heroje, među kojima i legendarnog zapovjednika obrane grada, Blagu Zadru, i tek šačicu preživjelih branitelja. Unatoč istini o strahotama koje su ipak nalazile put do javnosti, međunarodna zajednica pokazala je potpunu nemoć da pomogne. Herojski otpor malobrojnih opkoljenih hrvatskih branitelja slomljen je 18. studenog. Dio branitelja, ne želeći pasti živi u ruke neprijatelja, krenuli su kroz minska polja u proboj. Za one koji su ostali, nažalost, nije bio kraj agoniji, već početak još veće i bolnije. Većina muškaraca nakon predaje odvedena je u srpske koncentracijske logore, a s okupacijom grada mnogi su mučki ubijeni, među njima i 260 ranjenika iz Vukovarske bolnice. Tek će se godinama poslije na novom Vukovarskom groblju, Ovčari i ostalim otkrivenim masovnim grobnicama saznati njihova sudbina. Za neke se ne zna još ni danas. Iako ga je zauzeo silom, neprijatelj je moralno i materijalno bio poražen. Mirnom reintegracijom hrvatskog Podunavlja početkom 1998. Vukovar je ponovno hrvatski, a u grad se vraćaju iz njega prognani Hrvati, smogavši snage da na ruševinama svoje prošlosti izgrade novu budućnost. Obrana Vukovara postala je simbol hrvatskog otpora i patnje hrvatskog naroda, a Vukovar zauvijek grad heroj i grad heroja.